našeg suborca Tihomira Kunde koji je ovdje s nama. Jer sigurno njoj i njezinoj djeci treba snage i pomoć da izdrži sve ove torture koje proživljava. Pozdravljam svog prvog ratnog zapovjednika i suborca koji danas nije mogao biti s nama jer je premlačen, prebijen i završio u bolnici zbog onih posljedica od prije 20 godina. Mimu Dedakovića Jastreba. Pozdravljam Tomislava Merčepa i dajem mu s ove pozicije kao bivšem sekretaru obrane Vukovara.